Ok, dobro nam došli, kao što vidite, danas mi imamo naše aktualne teme. I danas i možda sljedeći put ćemo govoriti o ovoj temi. Opravdanje, posvećenje i proslavljenje. Drugim rečima govorit ćemo o spasenju. Now, mnogi ljudi su zbunjeni. Mnogi kršćani su zbunjeni. U uh, vezi sa ovim rečima. Čuli su o ovim rečima? Valda u njihovoj crkvi kad pastor propovjeda, on govori o ovim rečima. Ali, nažalost, mnogi kršćani, ne samo kod vas, čak tu u Americi i svugdje, mnogi kršćani su zbunjeni. Ok, opravdanje, znam da to je nešto <laughs> bitno, ali što to znači? Posvećenje, ok, čuo, čuo sam o tvoj riječi, ali ok, što to znači u mom životu? proslavljenje, ok, ja mislim to ima smisla sa nebom, ali što to znači kad ću biti tamo, i ljudi nisu sigurni. I to je ok. Um, so, danas i valjda sljedeći put ćemo govoriti o ovim riječima. Ok? So, opravdanje.

zbog toga što kriz je platio za tvoje grehe, nisi kriv i ti si pravedan u Božjim očima. Zbog toga što, što uh, Bog je uračunao, uračunao krešom? Priračuna, pardon, je priračunao Christo vu pravid tebi. So, opravdanje, kad Bog te spasi, Bog deklarira o tebi. Nisi kriv, ti si pravedan. Na primjer, Rimjanima osmog poglavie. prvi stih. Stoga, nema, gle što Bog kaže o vjednicima. Stoga, nema sada nikakve osude komu onima koji su u Kristu Isusu. Bog deklarirao vid o tebi sada da nema nikakve osude tebi zbog toga što ti si u Kristu Isus ta deklaracija je kad si spašen Ta deklaracja nie jest samo katsibio spashen nego ta deklaracja je za uwiek z bogtogosh to si u Chrystu Isusu i kad bog te vidi czak sada on vidi Kristovu pravednost. I zbog toga Bog deklarira. Nisi kriv, zbog toga što Krist je platio za tvoje greje, ti si pravedan zbog Kristove pravednosti. To znači opravdanje. Božja deklaracija. Bog sudac. Pravedan sudac. Tko, on deklarirao o nama, o kršćanima. Zbog Krista nema sada nikakve osude onima koji su u Kristu. Razumite li? So, fala Bogu, ta deklaracija ne menje. Drugim rečima, danas Bog neće deklarirati o tebi ti si pravedan u Božjim očima i onda sutra jutro kad se probudiš, zbog toga što ti si grecio, <laughs> a Bog onda kaže, e, ne, sad nisi pravda. Ne. Pravedni smo ne zbog nas. Još smo grešnici. Nismo zbog nas pravedni pravedni smo, ne krivi smo zbog krista. Razumete li? Okay. I trebate... So, kao kršćani, Boži gnev nikad neće biti na vas. Zašto? Trebamo razumjeti Kad križ je bio na tom križu, naši gresi su bili stavljeni na njega. I Boži gnjev. Što je bio prema nama, prema našim gresima. Boži gnjev je bio stavljen na Krista. Krist je umro. Gdje je greh, mora biti smrt. Ali nešto se dogodilo. Tri dana kasnije što? Krist je skrsno od mrtvi. Što to znači? Dvije stvar. On je platio, potpuno je platio za naše grehe. Kako to znamo? Gdje je greh, mora biti Smrt. Gdje nema greha, nema smrti. Kad Krist je uskrsnuo od mrtvi, pokazao je da je platio za naše grehe. U potpunosti. Za sudni dan. Ali ne samo to. Krist isto tako je zadovolio. Božji gnev što smo mi zaslužili. Krist je zadovolio Boži gnev. Potpuno je platio za naše grehe. Potpuno je zadovolio Boži gnev prema nama i prema našim grecima. Što to znači? U Božim očima sada, Bog deklarira zbog Krista i zbog Kristove pravednosti koje je Bog uračunao nama. Bog deklarira nismo krivi u Božjim očima i pravedni smo u Božim očima. Ne, Bog neće to deklarirati tada, nego već to deklarira o vama, o nama sada. To znači opravdanje? jedan put, jedna deklaracija za uvijek. Okay? To ne znači da nećemo gresiti kao kršćani. I, ajde, prva Ivanova, četvrtog poglavje. prva Ivanova prvog poglavlje. Mislim da sam rekao četvrtog poglavlje. Prvog poglavlje. Prva Ivanova prvog poglavlje. Možemo čitati šesti stih i dalje. Ako kažemo da imamo zajedništvo s njim, a hodimo u tami, lažemo i ne činimo istine. Slažete li se? To ima smisla. Ako li u svjetlu hodimo, kao što je on u svjetlu, imamo zajedništvo jedni sa drugima i krv Isusa, njegova sina, čisti nas od svakoga greha. Ako kažemo da greha nemamo, sami sebe varamo i istine nema u nama. Ako priznajemo svoje grehe, on je vjeran i pravedan da nam oprosti grehe i očisti nas od svake nepravde. Hello, hello? Opravdanje Bog deklarirao o nama sada zbog Krista da nismo krivi i pravedni smo sada u Božjim očima. Jedna deklaracija za uvijek. Ali to ne znači kao kršćani da nećemo gresiti dok smo tu na zemlji. Još imamo grešnju prirodu. Piše tu, možemo tražiti oproštenje grehe. Ne za sudni dan, to je već rješeno. Ali svaki dan kad grešimo tu na zemlji, to neće promijeniti Božju deklaraciju o nama. To je, Bog već je to deklarira o nama. Ok? ali dok hodamo do neba, nažalost, mi ćemo gresiti. I opet Biblije nam kaže, devetisti, ako priznajemo svoje grehe, On je vjeran i pravdan, da nam oprosti grehe i očisti nas od svake nepravde. Pitanje da li je moguće dok smo tu na zemlji, kao kršćani, da li je moguće živjeti bar mi jedan dan bez grehe? Vid, ti kažeš da? Sad si, greš, sad si učinio gre. Možda to je zbog moj, mog jezika. Ponovit ću je, još jedan put. Kao kršćani tu na zemlji, by the way, još imamo grešnu prirodu. Pitanje, da li je moguće živjeti barem jedan dan bez greha? Pravo, Štepica. Ajde, udari ga malo tu. Ok? <laughs> okej <Okay. laughs> Nemoguće je. Imamo grešnu prirodu. Živimo, you know, uh, sa grešnicima. Živimo uz, uh, u, u svijetu gdje <laughs> je... je grešan svet. So nemoguće je živiti bez greha, čak kao kršen. Ali, i trebate razumjeti, kad Bog vas je spasio, Bog je deklarirao o vama. Niste krivi, ste. Sve zbog toga što Krist je učinio. Platio je za tvoje grehe za sudni dan. Kristova pravednost, sve što on je ispunio za nas i Božji gnev koji je zadovoljio za nas, Bog nama je uračunao Kristovu pravednost i zbog Krista Bog deklarira o nama sada da smo opravda, opravdani. Nismo krivi i pravedni smo. Boži gnev nikad neće doći na nas. Hvala Bogu. I iz zahvalnog srce želimo živjeti dok smo tu na zemlji za Božju slavu. Ne želimo grešiti, ali nažalost, bez obzira što vid misli, <laughs> mi ćemo gresiti tu na zemlji. Ali Bog kaže, možemo tražiti svaki dan, cijeli dan, oprost od Boga. Ne za sudni dan, to već je ok, mi imamo to. Ali za svaki dan, dok smo tu. Okay? So, možemo izgubiti naše spasenje? Pravo vid. Ne možemo. Zašto? Gle što Bog već je deklarirao o nama. Ok, Andrej, to znači onda... Pš, mogu živjeti kako želim, Bog već je deklirao meni, ja mogu živjeti kao... Ha? Čekaj. Čovjek koji je spašen, stvarno je spašen, i čovjek razumije gdje on je bio, kakav čovjek on je bio, Izgubljen, hlep, mrtev, grešnik. In Bog te je spasil. Bili smo odvojeni od Boga na potu do pakla, da je vsaka oseba tam, če doživiti boži. pravedan gnev u cijeloj vječnosti. Mi smo bili na tom putu i Bog nas je spasio od Božeg gneva. Kako? Krist je zadovolio Boži gnev za nas. Platio je. Potpuno je platio za naše gre za sudnji dan. Štepica, pitanje. Kako se osjećaš kad čuješ to? Jesi zahvalna? Pun radosti? Marijane, reci mi. kad to razumiješ, naravno, onda želiš ići van,

Bog nas je izabrao prije postanka sveta. Krist nas je otkupio prije 2000 godina. Duk sveti nas je preporodio. On nama je dao dar vjere gdje smo mogli se pojkajati od naših greha, gdje smo mogli se osloniti na Krista za spasenje. Gle što Bog je deklarirao o nama, Imamo oproštenje greha, imamo dar vječnog života, mi smo u Božoj obitelji, Boži gnev nikad neće doći na nas. Bićemo, uživat ćemo s Bogom u cijeloj vječnosti uz predbi tim ljudima. Ko će doživjeti Boži gnev, Boži pravdan gnev? u cijeloj vječnosti. I osoba ko kaže, ja sam kršćanin, ja sam kršćana, razumijem da Bog kaže o meni nema sada nikakve osude zbog toga što ja sam u Kristu Isusu i ta osoba

Jakov je govorio ljudima, koji su, hej, je, yeah, Isus, Isus, ali su bili frendovi sa svetom. Četvrti stih, on je govorio o njima, predljubnici. Ne znate li da je prijetelstvo prema ovom svetu ne prijatelstvo prema Bogu? tko dakle hoće biti prijatelj svijetu, postaje neprijatelj Boži. Jednostavno je, jasno nam je i glasno. Osoba koja je u Kristu Isusu nema šanse ta osoba želi biti friend sa svetom. Nema šanse. To ne znači da, ću, ne, da nećemo griječiti, ali ta osoba nikad neće živjeti kao je živio prije nego Chris ga je spasio. Slažete li se? A Petar, on će nam kaže prva Petrova, a druga Petrova i sad ćemo završiti. Druga Petrova. Ha. Dvadeseti stih i dalje. Petar je govorio o ljudima koji su, je, yeah, je, yeah. Isus, Isus, ali... Doista, ako se oni koji su odbjegli od nečistoće svijeta, spoznajom našega Gospodina i Spasitelja Isusa Krista, osoba je imala svaka prilika razumjeti božju istinu o Kristu, i opet ta osoba zapletu i budu nad Bit će im posljedne gore od prvoga. Bilo bi im doista bolje da nisu upoznali puta prave, nego su ga upoznali, da se opet odvrate od svete. Zapovjedi koje im je predana. Jer im se događa ono što kaže istinita poslovica. Pas se vraća na svoju što? Bljuvotinu. Svinja koja se okupila, znaš, čist, van. Opet, se valje u kaljuži, zbog toga što svinja je uvijek svinja. Biti fren sa svetom i isto tako kažeš da si kršćani, kršćanka, hello, a-a. Kako možemo znati? da netko je spašen ili nije. Pas se vraća na svoju bluvotinu. Svinja koji se okupala opet se valje u kaljuži. Ali osoba, ko Bog kaže o toj osobi, nisi kriv, ti si pravdan u mojim očima zbog Krista, ta osoba neće biti kao pas, ta osoba neće biti kao svinja, ta osoba stvarno je u Kristu. I zbog toga Bog deklarira o toj osobi nema sada nikakve osude onima koji su u Kristu. Isusu. Fala Bogu za na, za nas koji smo sigurni da smo u Kristu Isusu i nismo frendovi sa svetom. Amen.